Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan presing. Sveučilište u Slavonskom Brodu 9. je i najmlađe sveučilište u Republici Hrvatskoj. O projektima i planovima sveučilišta razgovaramo večeras i to s našim gostom, gospodinom Ivanom Samardžićem, rektorom sveučilišta. Dobro nam došli. Dobro večer, srdačan pozdrav svima. Evo, nekako krenut ćemo od onog najaktualnijega, to je zapravo da se krajem ovog tjedna će se održati i promocija. Izlazi još jedna evo generacija studenata, pa možemo zapravo početi evo s tim nekako svečanim činom. Koliko studenata, možemo li nekakve detalje više znati? Upravo tako, petak 13. je sretan dan za sve nas, za naših 518 studenata koji će dobiti svoje zaslužene diplome, za njihove roditelje, rodbinu, prijatelje, naše djelatnike, sve nas. Dakle, jedan sretan dan, to je druga po redu svečanost promocije na Sveučilištu u Slavonskom Brodu. Prva prije godinu dana bila je održana u onim teškim uvjetima pandemije COVID-a. Sada se situacija poboljšava i puno je bolja i nadamo se da će biti u potpunosti riješena i da neću imati tih problema više, trebamo se nadati, a vrijeme će pokazati kako će biti u svakom slučaju. I dalje ćemo biti na oprezu, pridržavati se svih onih dobrih preporuka i naputaka koje smo mogli slušati od strane naših liječnika i vjerujemo da ćemo tako pobijediti tu bolest u potpunosti, da će otići u povijest. Evo, kao što smo rekli u uvodu, sveučilište u Slavonskom Brodu je najmlađe sveučilište u Republici Hrvatskoj. Kad pogledamo sad unatrag nekoliko godina, uistinu dugačak je put bio do tog da ga zapravo prvo dobijemo, a zatim ste se morali uhvatiti u koštac sa različitim problemima. Znamo na početku nekako generalno dva najveća problema su bili prostori, ljudski kapaciteti. Uistinu se jako puno po tom pitanju već napravilo, pa sad evo ukratko, kako danas stojimo sa prostornim kapacitetima, kako stojite s djelatnicima? Znam da je jako puno uloženo. Jeste li evo zadovoljni sa svime što je do sada odrađeno? Danas stojimo puno bolje nego na početku. Jasno je da smo, zahvaljujući pomoći mnogih dobrih ljudi, moram izraziti zahvalnost po ko zna koji puta Brodsko-posavskoj županiji, gospodinu županu, doktoru znanosti Danijelu Marušiću, predsjedniku županijske skupštine i saborskom zastupniku, gospodinu Peri Ćosiću, koji su s timom ljudi oko sebe, kompletno i županijskoj skupštini koja je podržala razvoj našeg sveučilišta i riječju i dijelom, dakle, 2 miliona prošle godine, 2,2 miliona ove godine, i brojnim drugim elementima. Naravno, sudjelovao je kroz te vidove pomoći, recimo stipendiranje studenata, prijevoz studenata i tako dalje, neki projekti koji su, evo, nekolicina naših sveučilišnih nastavnika je dobila neke projekte od županije i od grada. Također, određene pomoći, uvijek toga treba i više. Možda to nekima zvuči malo, nama je to jako puno i zahvalni smo za svaku pomoć. Zahvalni smo naravno i Ministarstvu znanosti i obrazovanja na 1,4 miliona kuna prošle godine, ali na puno koeficijenata, što je puno više miliona kuna. Država u sveučilište u Slavonskom Brodu godišnje investira, da tako kažem, oko 50 miliona kuna. Dakle, to je 500 miliona kuna u 10 godina. To nisu mali novci. Obrazovanje je skupo. To nije trošak, to je investicija. Zahvaljujući činjenici da smo mi jedna ekipa koja ima dugo godina iskustva u znanosti i visokom obrazovanju, sada da ne nabrajam naše vrijedne djelatnike sa Strojarskog fakulteta, sa bivšeg veleučilišta, koji su nam došli sa drugih sveučilišta, Osijek, Zagreb i tako dalje. Zahvaljujući činjenici da smo najmlađe sveučilište i da imamo jako puno prijatelja, mi smo napravili značajne iskorake i u smislu prostora
i u smislu kadrova jasno radimo na tome da to bude bolje primjereno sadržajima koji naši studenti očekuju, da to bude, da tako kažem, usluga jednaka onoj u Osijeku ili u Zagrebu ili u Zadru ili u Splitu ili bilo gdje drugdje. Pri tome mislim na učionice u kojima se odvija nastavni proces, laboratoriji i ostala, da tako kažem, infrastruktura obrazovna, ali naravno mislim i na studentski standard. Prehrana, smještaj, to je nešto što također trebamo i moramo raditi i očekujemo od ravnatelja studentskog centra da zajedničkim snagama realiziramo taj dio koji je sadržan u našoj strategiji. Nije jednostavno. Imali smo COVID, evo 2 godine. Imali smo i gospodarsku krizu. Imamo i ovaj nesretni rat u Ukrajini. Dakle, to su okolnosti koje nisu bile planirane, nisu bile očekivane. I mi jednostavno trebamo raditi svoj posao, biti zadovoljni i s malim pomacima, ali ovo definitivno nisu mali pomaci, veliki su pomaci. Ono što mi imamo, to je nešto što je zajedničko svih nas, naših svih građana koji rade, bez obzira u Đuri Đakoviću ili, ne znam, u srednjoj školi, na fakultetu, na Slavonsko-brodskoj televiziji, to je od svih nas. Dakle, ono što ima sveučilište u Slavonskom Brodu, to nije privatno vlasništvo nas, nastavnika ili naših studenata, to je naše zajedničko i mi to koristimo za dobrobit naših studenata za koje očekujemo da će velika većina njih ostati živjeti u svom gradu, u Republici Hrvatskoj i pomoći da se ovi problemi ili izazovi, kako god mi to nazvali, ublaže, riješe problem demografije, problem, ne znam, tehnološkog zaostajanja koje je jasno evidentno, jer ako, ne znam, Njemačka napreduje 10%, napredna je, a Hrvatska isto tako 10%, onda je taj pomak značajno veći u Njemačkoj, jer je veća osnovica, veća je baza. Dakle, evo, trudimo se svakodnevno i uprava sveučilišta, prorektori, rektor, kao prvi među jednakima, ja to uvijek kažem, prvi po odgovornosti, a jednak po pravima, pročelnici odjela, naš dekan, strojarskog fakulteta, djelatnici, ali svatko na bilo kojoj razini može dati doprinos. Čak nije nužno i studenti jako puno nam pomažu. Jednoga dana neki od njih će biti možda profesori, možda netko od njih. Sigurno netko od njih će biti rektor. Jer tko će biti, još ne znamo kada dođe za to vrijeme, ali uspješni gospodarstvenici i najvažnije od svega da budu dobri ljudi. Spomenuli ste demografiju, spomenuli ste i gospodarstvo. Da se uistinu ne razmišlja samo ovim tekućim pitanjima kao što su prostori i kapaciteti, evo, potvrđuje zapravo i činjenica da ste predstavili recimo 3 nova studijska programa koji nekako prate potrebe tržišta rada, koji će nekako, evo, možda biti budućnost mladim ljudima koji su ovdje u Slavonskom Brodu, koja će zaokružiti, evo, cijelu tu priču da se poveže ovdje školski sustav, gospodarstvo, pa evo danas sutra da ti mladi ljudi ostaju živjeti ovdje na našem području. Koji su to smjerovi, zašto baš ti, kada će se moći upisati? Jedan kratki uvod. Znači, u Republici Hrvatskoj negdje ima oko 1700 studijskih programa. Mm-hmm. Na 200 imamo problem što ima jedan, dva ili ni jedan student. Znači, jako je puno studijskih programa koji nisu prilagođeni potrebama tržišta rada. Od 1700. Mm-hmm. 13 je danas na sveučilištu u Slavonskom Brodu. Jasno, već sutra će i biti 16, 17 i to su ti novi za koje smo mi ocijenili, procijenili kroz suradnju s našim gospodarskim vijećem, na čelu kojega je nama drag prijatelj gospodin Mato Sigurnjak i još jedna skupina gospodarstvenika iz svih, da kažem, struktura našega društva. Jedan od studijskih programa, novih studijskih programa je informatika i informacijske tehnologije. Ne treba o tome puno pričati. Evropska unija, cijeli svijet vapi za informatičarima. Informatika je sastavni dio svega. I ako govorimo, ne znam, o nekim projektima, uvijek se podlači linija ispod zeleno, inovativno, digitalizirano, informatizirano, jel?
Mi ćemo krenuti sa stručnim studijskim programom informatike i informacijskih tehnologija. Nemamo kapaciteta u smislu kadrova, to moraju biti osobe u znanstveno-nastavnim zvanjima, ne možete ih naći na tržištu rada, ne da oni ne bi željeli raditi na sveučilištu, već jednostavno nema takovih kadrova. Taj stručni studijski program će biti na vlastite inicijative i na vlastita sredstva, tako da će naši studenti biti praktički izvanredni studenti. Školarina je kao i za druge studente u STEM području, na primjer strojarstvo, 7370 kuna, 30 studenata i vjerujemo da će to biti ovdje blizu vas, odnosno poprilično smo sigurni da će to biti tako. Sve vodi k tome, svaki naš korak ide u tom smjeru i sve se odvija prema planu. Dakle, to je jedan od novih studijskih programa. Drugi studijski program je ekoinženjerstvo i zaštita prirode. Uočili smo, bez obzira što je hvale vrijedna inicijativa bivšeg ministra Tomislava Tolušića i njegovo ministarstvo poljoprivrede, da studenti koji su redoviti studenti na agrobiotehnologiji, na prehrambenoj tehnologiji dobiju 1000 kuna poticaja. Sada će neke stipendije biti, recimo za matematičare, ministar je najavio, 4000 kuna mjesečno. To je skoro plaća nečija. Da. Ali to su deficitarne struke i toga nama treba. Znači, mladi nisu prepoznali poljoprivredu, što nije dobro. Znamo da, evo, vidite, Ukrajina, problemi, bez hrane nema budućnosti. Jel? To nije tako jednostavan problem, da tako kažemo, izazov. I mi smo morali napraviti jedan korak prema transformaciji na biotehničkom odjelu od bilogojstva, dakle, prema ekoinženjerstvu i zaštitu prirode. Čini nam se da je to nešto što će definitivno tržište rada prepoznati. Tako smo to iskomunicirali s našim gospodarskim vijećem. Neki su stvarno rekli da bi voljeli zaposliti te ljude, ali to je jedan iterativni problem. Mi ćemo i proces i problem. Jel? Dakle, tražimo rješenje i mi ćemo u hodu sve mijenjati što treba da dođemo do pravog rješenja. Pravo rješenje, ono što treba tržište rada, ono što treba gospodarstvo, ono što se obrazuje za potrebe tržište rada, ne za zavod za zapošljavanje. I treći studijski program je ekonomija sveučilišni, ova dva zadnja, ekoinženjerstvo i zaštita prirode i ekonomija su sveučilišni preddiplomski studiji. Ekonomija je uvijek bila zanimljiva, skoro pa ne mogu reći zašto, jasno da je ekonomija jedna jako bitna znanstvena disciplina, jeli, nije to ono što mnogi na čas pomisle kako je to jednostavno. Sve ako radite sa srcem, sa dušom, može biti ozbiljan posao i studij, i strojarstva, i matematika, i ekonomija, jeli, samo se treba angažirati, jeli, dakle, ali to je jedan trend definitivno u Republici Hrvatskoj gdje mladi pokazuju želju prema ekonomiji malo više. Ja se našalim, pa često puta kažem, najviše Nobelovaca prema nekim informacijama iz područja ekonomije, ali oni su u backgroundu matematičari. Mm-hmm. Jel? Ekonomija, nomac, to je ono što u svakom procesu ulazi kao bitna varijabla. Nadamo se da će biti puno zainteresiranih evo za nove studijske smjerove. Proteklih nekako dana u medijima jako puno se pričalo o jednom velikom projektu koje je od izuzetne važnosti zapravo i za samo sveučilište u Slavonskom Brodu. Riječ je o projektu ERTIX, Regionalni tehnološki i inovacijski centar za strojarstvo. Možda evo da krenemo zapravo s nekakvim uvodom za naše gledatelje. Nisam sigurna koliko su u potpunosti upoznati s ovim projektom. Riječ je naravno o više milijunskom projektu. Procjene su tu nekakvih oko 80-ak milijuna kuna, možda i više. Da. Pa evo nekoliko rečenica o tome. O čemu je točno riječ? Puno je godina prošlo od kako smo negdje 2018. još prije nego što je naše sveučilište zaživjelo. Posjetila nas je jedna ekipa vrijednih ljudi iz Županijske razvojne agencije CTR-a i mi smo naravno sa zadovoljstvom prihvatili da budemo partneri u tom projektu u kojem je nužno da bude jedna
visokoškolska institucija obrazovna, jel? Tako da je taj projekt prijavljen i započeo je 2019. u travnju. Taj projekt, to je jedan mini projekt koji se odnosi na projektnu dokumentaciju, studiju, izvedivosti i tako dalje. Trebao bi završiti 31.12. ove godine. Predviđeno je negdje 3,7 miliona kuna, od toga je 85%, odnosno 3,2 miliona kuna iz EU sredstava, ostalo će nekih 500 tisuća kuna sufinancirati naša Brodsko-posavska županija. Kada to završi, nadamo se da će završiti, to je jedan od naših brojnih projekata, onda slijedi realizacija. Bila je procjena negdje otprilike 3400 metara kvadratnih bruto prostora. Investicija je bila procjena na 70 milijuna kuna zbog ovih građevinskih pomicanja, poskupljenja materijala, rat u Ukrajini. Sve se pomaklo prema gore, možda je to sada 80, možda je 100, vidjet ćemo, možda bude sve ok pa se vrati na one predviđene stavke. Bilo kako bilo, to je jedan hvale vrijedan projekt. Sve što god se može napraviti u našem gradu, sve što se može napraviti u našoj županiji, u Republici Hrvatskoj, od koga god dolazilo, mi ćemo to pozdraviti, podržati. I ja bih rekao da je grijeh da netko, ukoliko nema dovoljno informacija o nečemu, bude protiv jednog takvog projekta. Jasno, ako ima pitanja, nedoumice, onda treba sjest, treba razgovarati, treba, da tako kažem, izložiti argumente i onda ja ću rado promijeniti svoje mišljenje ako mi neko da neke dokaze koji će me uvjeriti da u trenutku donošenja moje odluke nije bila dobra odluka, odnosno neki novi podaci, neki novi parametri, neki novi inputi. Jasno da će otvoriti oči svakome. Rekli ste sami, evo, idejno rješenje već postoji i u javnosti se zapravo moglo i vidjeti kako bi to, evo, jednom kada bude izrealizirano, izgledalo. Što bi to zapravo značilo za sveučilište? To bi bio jedan zapravo stvarno veliki moderni centar, konkretno, evo, za naše građane. Koliko bi to sveučilište značilo? Vidite, to bi značilo za sveučilište, ali to bi značilo za sve naše srednje škole. Dakle, to je jedna vertikala, jer sveučilište nije, da tako kažem, cjelina za sebe. Mi smo nadogradnja, jeli, neću reći nadgradnja, nego nadogradnja na srednjoškolsko obrazovanje, kao što je srednjoškolsko na osmoškolsko obrazovanje. Znači, tu se spominje strojarstvo u trenutku kada je krenula ta priča. Nije bilo nekih drugih rješenja. Strojarski fakultet je bio u Slavonskom Brodu, sastavnica sveučilišta u Osijeku u to vrijeme. Danas su okolnosti bitno bolje, bitno drugačije, ali opet moram reći, zahvaljujući, jeli, možda ću nekada biti i dosadan ako to ističem, nemam nekih posebnih razloga za to, osim velike zahvale svima onima koji su pomogli djelima, ne samo riječima. Riječi su nešto što vjetar raznese ili ne, ali djela ostaju. Djela ostaju, znači, i za naše srednje škole, i za naše poduzetnike, posebno za male i srednje poduzetnike, ali isto tako i za velike tvrtke. Velike su po udjelu, po broju, manje u ukupnom broju tvrtki, ali mi trebamo, da tako kažem, inzistirati na toj filozofiji zelenog, inovativnog, digitalnog gospodarstva. Dakle, to je nešto što bi morala biti kultura i to ne bi samo trebalo biti vezano za akademsku zajednicu. Jer mi se više bavimo obrazovanjem i nekim projektima, ali imate isto tako izvrsnih pojedinaca u razvojnim agencijama koji čuda čine, koji su bolji od nas u svom poslu, što je i normalno, jer kao što ste vi bolji u svom poslu od mene, ja o tome malo znam, jel? Tako su i oni u svome. Dakle, to bi značilo jako puno.
konkretno za ove nove tehnologije, nove materijale, za nešto, proizvode sa većom, višom dodanom vrijednosti. Jel? Znači, informatika, nove proizvodne tehnologije, nove, da tako kažem, proizvodne filozofije, sada ne nabrajam do u detalje, jer evo ako krenete samo od onog dijela koji se odnosi na proizvodnju hrane, jel, tu isto imate informatiku koja je bitna. Imamo danas dronove koji prikupljaju informacije o vlažnosti, o ne znam, nametnicima, o tome gdje bi bilo bolje zasaditi neku poljoprivrednu kulturu na kombajnima, traktorima, imate GPS-ove. Jeli, izvrsne projekte ima naša poljoprivredna škola. Dakle, one projekte koje je realizirala, ali studijske cjeline, dakle, mehatronika u strojarstvu. Jasno je da je to mehatronika poljoprivrednih strojeva. Jel? Imate i predmete na Agrobiotehnološkom fakultetu u Osijeku. Dakle, puno ima tih segmenata. Naša tehnička škola, ravnateljica, profesorica Vikica Lukić, ona čuda stvara. Jel? Evo, da ne preskočim nekog od ravnatelja, isto tako naš pokojni, ali nikada neće biti zaboravljen Zlatko Markovinović, jel, koji je izvrstan čovjek, bio i moj veliki prijatelj. Jel. Dakle, to su svi ljudi koji uživaju u tom poslu koji rade. Nije jednostavno da vam o jednom pitanju odgovorim sve u cijeloj jednoj vašoj emisiji, ali evo, dakle, to je projekt, jedan od puno projekata. Evo, sad bih rekao, imali smo AVAX projekt, jako je bio reklamiran, jer tako je i predviđeno iz EU sredstava da se promovira projekt u kojemu se istražuju klimatski utjecaj na poljoprivredne kulture. On je završio, uspješno je završio naše veleučilište koje se fantastično integriralo u naše sveučilište, jel? I puno bolje nego što bi to neko očekivao. Već je sada prva faza evaluacije Horizon projekta u kojemu smo mi partneri, gdje je Institut Ruđer Bošković, svjetski poznat institut u Hrvatskoj, najveći prijavitelj. Očekujemo da će i nadamo se da će proći. Nastavak na AVAX projekt, Institut za fiziku, još 17 partnera iz puno zemalja. Znači, puno se radi. Puno je posla oko toga Ertiksa. Ja sam sad rekao da je krenulo u travnju 2019. Evo, sad je 2022. 3 godine. Nije dobro da čekamo. Prije toga se radilo da se dođe do projekta koji ide u proces evaluacije. Dakle, to su stvari s kojima nije dobro da se čeka dugo, jer proces traje, postoje nekako i preduvjeti. Ako propustimo te novce, što god tko može donijeti u naš grad, u našu županiju, Republiku Hrvatsku, dobro došao, dobro došlo. Evo, europski projekti sami, a uistinu u dosta njih ste sudjelovali, dosta evo i pripremate, dokazu zapravo da je bitno možda sinergijski djelovati, pogotovo kad se radi recimo o povlačenju europskih sredstava, da je bitno tu povezati školski sustav, visoko školstvo, gospodarstvo, poslodavce i tako dalje. Naravno, za sveučilište u Slavonskom Brodu od samog početka nekako bitna je i podrška cijele lokalne zajednice. Imate li tu podršku, kako funkcionira zapravo ta suradnja, može li podrška biti i bolja? Uvijek može biti bolja, ma kakva bila. Ali evo, moram reći da smo vrlo zadovoljni sa pomoći, podrškom Brodsko-posavske županije. I naše resorno ministarstvo pomaže. Moram reći da je osjetljivo na činjenicu da smo mi najmlađe dijete u obitelji hrvatskih sveučilišta. Vjerujem da će i drugi koji možda nisu ili misle da jesu, jeli, jer uvijek je bolje da razgovaramo argumentirano. Nije dobro da, ne znam, preko portala. Svi ratovi na kraju završe za zelenim stolom. Jeli, dakle, jednog dana proći će i ovaj nesretni ukrajinski rat. Do njega nije trebalo ni doći.
nema tu pobjednika, jeli, postoji jedna priča, jeli, o piru, pirova pobjeda, jel, dakle, nema tu pobjede, tu su svi gubitnici, ali evo, jeli, 22. stoljeće, jel, umjesto da pričamo o budućnosti, o tome kako osvojiti neke nove planete, svjetove, kako doći do situacije da nitko na ovoj zemaljskoj kugli nije gladan, da ne znam, imamo brojna pitanja, jeli, mi se vraćamo, da ne kažem, u koje doba, jel, s tim pričama. Dakle, jako puno ima dobrih ljudi koji prepoznaju tu ideju sveučilišta, jer ideja sveučilišta nadživjet će i mene i sve dionike iz lokalne zajednice. Poprilično sam siguran i mogu reći da ta suradnja mora i treba biti puno bolja. Jel? Mora i treba biti puno bolja. Ne ovisi samo o nama. Mi smo pokazali i dokazali. Strojarski fakultet je bio po relativnim pokazateljima najbolja sastavnica na sveučilištu u Osijeku. Mi smo 2014. imali 10 milijuna kuna EU projekata. Kada sam ja to iznio na Senatu, oni su pitali 10.000, 10 miliona. Dakle, to su bili IPA projekti. Mi smo bili daleko od Osijeka, daleko od oka, daleko od srca. I navikli smo se da se izborimo pošteno i časno za mjesto pod suncem. I danas mi to možemo, znamo, cijenimo svaku pomoć, ali isto tako nećemo prigovarati. Ali uvijek pozivamo sve da se uključe i vidimo mi da i drugi rade. Ali bilo koji animozitet, bilo koji negativistički stav nije dobar. Jel? Sve će proći. Jel? Proći će, ne znam, a ostaće naše sveučilište. I, ne znam, rektor Samardžić, i gradonačelnik, i župan, i ministar, i saborski zastupnik. Ostaće ono što mi iza sebe ostavimo, naša djela. A riječi će možda neki ljudi i zaboraviti, neki neće. Djela ostavi, djela žive. Mi svojim djelima doista pokazujemo da nam je ovo sveučilište prioritet, da želimo doista da našim mladim ljudima pružimo bolju budućnost. Mi ćemo imati, često puta sam to znao spomenuti, pa i sada ću, oni koji ponude mladima bolju budućnost, oni imaju budućnost, jel? Oni koji mladima imaju mlade u sebe, a nude im rat. Jel? Oni nemaju budućnosti. Ni mladi nemaju budućnosti u takvoj situaciji jer ih vode u smrt. Jel? Dakle, mi mladima nudimo bolju budućnost. To je obrazovanje, to je suradnja, to je tolerantnost. Jel? I mi možemo biti bolji, odmah moram reći, kao osobe i kao institucija. A onda i ta suradnja na razini lokalne zajednice može i mora. I uvijek pozivamo sve da nam se pridruže. Nećemo puno dijeliti komplimente da ne mislimo kako cvjetaju ruže, kako teče med i mlijeko. Nije tako, niko nije ni očekivao da će biti lako, ali tu smo da riješimo probleme, da sjednemo, razgovaramo argumentima. Iako je riječ o najmlađem sveučilištu, mogli bismo o ovoj temi još jako puno pričati, vjerojatno dvije ovakve emisije napuniti. Sigurno. Međutim, evo, približavamo se kraju današnje emisije, pa ću vas samo za kraj pitati. Već ste mi zapravo djelomično odgovorili. Pitala bih vas kako vi vidite budućnost Brodskog sveučilišta? Prema onom što ste sada rekli, u svakom slučaju vidite kao svjetlu budućnost. Čujte, ja sam nepopravljiv optimist i ljudi oko mene i to je dobro. Jel? Nisam vam spomenuo, ali u dvije, tri riječi ću. Mi imamo puno projekata na stolu energetske obnove. HBOR je financirao, jedna vrijedna grupa ljudi, naših prijatelja, naših djelatnika, bivši dekan, profesor Jukić i naš kolega Luka Čarapović. Tri su projekta na stolu od 12. mjeseca prošle godine i čeka se energetska obnova. Zgrada 6 i 7 blizu vas i zgrada 2 kod gradske tržnice. Radimo projekt energetske obnove ovdje u zgradi 10, dom zdravlja tvornice Đuro Đaković. Evo, isto tako moram reći, bio sam nedavno na posljednjem ispraćaju dragoga profesora Toše Galovića. Iza mene je bila
bivša ravnateljica doma zdravlja i profesor Vizel je predstavio mene. Ona je rekla, ne znam da li ću to moći ponoviti od riječi do riječi, ovo mi je jako drag čovjek jer je kupio dom zdravlja, nisam ja sveučilište, ali to je bivša ravnateljica, ona nekada je bila ravnateljica te zgrade, ona je emotivna vezana za tu zgradu i grijeh je da nešto propadne. Dakle, ta zgrada živi, živeće. Zgrada 9 Irc, ona ima mogućnost nadogradnje 3 kata. Dakle, radimo, gradimo, stvaramo. Kako vidimo naše sveučilište? Demografski trendovi nisu baš dobri, definitivno. Bez mladih, ti mladi moraju imati mogućnost. Evo, danas smo imali kontakt sa 2 tvrtke. Jedna bi došla u Sisak, druga bi došla u Brod. Oni su zainteresirani da našim studentima pruža mogućnost da diplomski rad rade tamo. Vjerojatno će ponuditi nekima da ostanu tamo. Ako je to Austrija, pa bolje da Austrija nego da je Amerika. Ali neki će se vratiti, neki će otići. Ja uvijek želim da oni ostane ovdje. Ja uvijek želim da poduzetnici nađu zajednica, društvo, načina da ti ljudi ne moraju, mladi ljudi, preživljavati da pristojno žive u Republici Hrvatskoj, jer ne može biti plaća inženjera manja od plaće, ne znam, spremačice u nekoj državnoj tvrtki. Ali ne možemo sve prepustiti ponudi i potražnji. Dakle, ja vidim naše sveučilište kao jedan generator dobrih ideja, kao jedan hub, mjesto gdje će se okupiti puno pametnih ljudi. Nije nužno da su oni profesori sveučilišni. Kod nas su svi dobrodošli s dobrim idejama, jer ako izgubimo mlade, ako izgubimo mladost, nema ni nas. Nas starijih, iskusnijih, mi ćemo ostati sami. Znači, te mlade treba okupiti, ponuditi im bolju budućnost, obrazovanje, nove tehnologije, da imaju mogućnost da imaju obitelji, da imaju djecu. Moja baka je imala 10 djece. Vjerojatno će neki iz moje generacije reći i da su njihovi roditelji, djedovi imali više djece. Nije bio problem za tu djecu. Danas mladi ljudi se teško odlučuju i za brak. Onda, rekao bih, evo, i COVID je na neki način stvorio jednu apatiju u društvu. Malo više optimizma treba. Evo, i mi organiziramo razna predavanja na našem sveučilištu, razne akcije, aktivnosti, da se ljudi druže, da to ne budu mobiteli, da to ne budu, ne znam, komunikacija, face, ovisnost o računalima, ovisnost o bilo čemu. Više prirodno, dakle, mi smo obrazovna institucija, ali mi smo i odgojna institucija. Ako je čovjek obrazovan, ako nije dobro odgojen, to je problem. Dakle, i jedno i drugo. Ali opet moram reći, dobar odgoj bez kvalitetnog obrazovanja ne daje mogućnost pravljenja visoko sofisticiranih proizvoda sa većom dodanom vrijednošću. Mi vam onda možemo samo za kraj poželjeti puno sreće uistinu u energetskim obnovama, u europskim projektima, u svemu ovom zapravo što ste nabrojali. Evo da gurate to naše sveučilište i dalje. Hvala što ste bili naš večerašnji. Hvala vama, svi mi na našem sveučilištu, svi ljudi na lokalnoj razini, evo i naša vlada, naše resorno ministarstvo. Jako je puno ljudi, ako bi ih sad naši umirovljenici, evo sad sam spomenuo gospođa Gordana Čavar, jako puno umirovljenika, gospodin Spajić. Ljudi vide kada se nešto radi, ideja dobra okuplja ljude. Dakle, mladi ljudi će doći do nas pa nam pomažu. To je budućnost, to je svjetla budućnost koju ste spomenuli. Ja o drugom scenariju uopće ne razmišljam, ali isto tako i svi ljudi oko mene. Dakle, naša budućnost je 100% svjetla. Hvala još jednom na vašem vremenu. Hvala vama. Hvala vama, poštovani gledatelji. Bilo je to sve za ovaj četvrtak u emisiji Pressing. Pratite nas ponovno sljedećeg tjedna samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.